počele su mi se tresti ruke i to je bilo kao u valu. Meni stvarno lupalo srce, ja sam mislila to će sad eksplodirati, znači gotovo. Meni su trnci prolazili, noge su mi počele drveniti doslovce. Preznojavanje, lupanje srca, drhtavica, nemoć, propadanje, nestajanje, umiranje. Misliš da si korak do smrti, znači sad će te strefiti nešto i gotovo i sam čekaš taj trenutak. Netko tko to nikada nije iskusio ni približno ne može shvatiti kako izgleda tih pola sata kada su uvjerene da umiru, da im nema pomoći, da tonu, da će poludjeti. Napadaj panike opisuju kao nešto najstrašnije što su doživjele. Svaki dan se budiš, hoćeš da prestane, ne mogu više. Samo sam, htjela sam se više i predat. Predajem se, Bože radi od mene što hoćeš, ja ne mogu više. Smrt. Nestaješ, umireš, a ne mreš si pomoći. To je najstrašniji osjećaj, taj strah koji je konstantan onda. Lidija je svoj prvi napadaj panike doživjela prije više od 30 godina. Običan odlazak na piće pretvorio se u nešto što će je dugo pratiti. Počelo mi je srce nabijati, jer nisam znala zakaj se meni ruke tresu. Ali sam ja naprosto taj tren sve ostavila, pokupila se, otišla bez riječi i otišla kod doktora. Bez ikakvog konkretnog povoda i pravog razloga, taj joj je događaj promijenio život. Iduće 2 godine živjela je u strahu i očekivanju kada će joj se to opet dogoditi. Jednako kako danas živi Andreja. Svoj prvi napad doživjela je prije manje od godinu dana, a oni su, kaže, gotovo u potpunosti okupirali njezin život. Toliko si duhovno ušao u to, znači uopće te ne zanima ništa iz vanjskog svijeta, znači sve gledaš, ti normalno komuniciraš, ali sve gledaš, aha, meni nešto nije dobro. Osim napadaja panike, veže ih obiteljsko prijateljstvo. Lidija je Andreji velika potpora, jedna drugu najbolje razumiju. Jer kako nekome tko to nije doživio objasniti da moraš dodirivati stvari kako bi se uvjerio da postojiš. Sjediš s nekim, pričaš, ali ti nisi ovdje. Ti u svojim si mislima ništa, ti njemu normalno pričaš, ne znam da ti si u svojim mislima. I jednostavno, toliko sam došla, toliko me već to sve dotuklo, ja počela sam pipkat stvari. Znači, normalno, ovo je stolica, dirala sam slike, ovo je slika, vrati se, morala sam pipat stvari da se vratim. Stručno se to zove fenomen depersonalizacije i čest je kod paničnog poremećaja. Strah i nelagoda u tolikoj mjeri preplave čovjeka da on počinje sumnjati u svoje postojanje. Neka istraživanja navode da svaki 3. čovjek barem jednom u životu doživi ovo neugodno iskustvo. Žene dvostruko češće od muškaraca. Zbog simptoma koji podsjećaju na predinfarktno stanje, često odlaze na hitnu. U 10 godina koliko je tu liječnica, Iverka se s napadajima panike često susreće, no jedan podatak zabrinjava. Mi se susrećemo da sve više djece imaju panične napade u školama. Konkretan okidač često ostane nepoznat, ali stres, neuredan život, kofein i alkohol svakako ne pomažu. Poslije prvog puta čovjek zapravo osjeća onaj neopisivi strah i to ga prati. To je kao kad imate noćnu moru i poslije noćne more kad ste dugo pod dojmom toga i zapravo čekate drugi napad. Toliko već počneš neke banalne stvari si umišljavati da to više nije normalno. Znači svaki korak je tebi neki strah. U malom broju slučajeva napada i panike javljaju se kao posljedica poremećaja rada štitnjače ili nadbubrežne žlijezde, no najčešće nemaju nikakvu organsku osnovu i događaju se potpuno zdravim ljudima. Bitno je reći da je s tim osobama zapravo fizički sve u redu. Oni imaju osjećaj straha, čak neki osjećaj da će umreti, ali oni neće umreti. To su simptomi koji će popustiti i proći. Zapravo su simptomi koji se baziraju na psihičkim i emocionalnim tegobama i nisu uzrokovani nekakvom bolešću. Ako ste nekad vidjeli automobil gdje se uključuje alarmni sustav, pa vidite one žmigavce, sirenu, tuli, a nema nikoga. Tako je kod osoba sa paničnim poremećajem njihov alarmni sustav preosjetljiv i onda se on aktivira sam od sebe. Riječ je, kažu stručnjaci, o instinktu za preživljavanje aktiviranom bez prave opasnosti. Lupanje srca, pritisak u prsima, trnci, osjećaj koji za mnoge graniči s ludilom. Strašan je osjećaj, neugodan, imaš osjećaj stvarno propadanja, da nema ti povratka
imaš osjećaj, ja sam čak meni počelo trnuti tijeme u jednom trenutku na večer kad sam se stvarno izmorila i imala sam ja ću poluditi, hoću početi sad vrištat, znači do ludila sam došla. Što se zaista događa u organizmu? Navala adrenalina ubrzava otkucaje srca, pa mnogi osjećaju i pritisak u prsima. Iznimno neugodan osjećaj zbog kojeg se automatski javlja strah, a disanje postaje kratko i plitko. Zbog tog manjka kisika koji nastane zato što osoba diše kako diše, počnu se javljati trnci, počne se javljati osjećaj nesvjestice. Dosta često se počnu i kočiti prsti, što je dosta onako karakteristično za osobe koje su u nekakvom paničnom napadu. Ako se mi brinemo da to znači nešto opasno, onda se strah pojačava. Kako se strah pojačava, imamo još više takvih simptoma, pa nas je još više strah i počnu katastrofična tumačenja. Strah i panika koju sami nesvjesno hranimo, jer u takvom stanju i najmanju sitnicu tumačimo pogrešno, kao da želimo da nam se nešto loše dogodi. Da oko mene 100 liječnika, ja se bojim. Znači ja ću past i umrijet ću, znači meni neće moći niko pomoći. Oni su u stanju sužene svijesti, dakle za njih postoji samo njihov strah. Dakle, vi njima možete nešto govoriti, ali to ne dolazi do njih. Racionalno razmišljanje ne postoji, a jedna od tehnika psihoterapije koju provodi Dragica Barbarić upravo je racionaliziranje situacije u kojoj se čovjek nalazi. Slikovito mu se objašnjava kako nastaje napadaj panike i što ga pojačava i hrani. Stopa uspješnosti kod kognitivno-behavioralnih terapija iznosi između nekakvih 75 i 90%. Profesor Jakovljević, psihijatar je s 30-godišnjim iskustvom. Protiv psihoterapije nema ništa, ali kaže ona nije toliko uspješna. Možete i tako, ali to vam je nesiguran put. To vam je vrlo nesiguran put jer vi možete voljno htjeti neke stvari svjesno, ali vaš mozak funkcionira i nesvjesno. Najbolje je s lijekovima da kad ih prestanete uzimati, simptomi se vraćaju. Pokazalo se da nakon psihoterapije mi imamo stvarno promjene strukturalne u mozgu koje pokazuju da su postignuti učinci dugotrajni. Lidija lijekove nije pila niti je išla na terapije. Sa svojom se panikom nosila sama pune 2 godine. Ja sam sebi ponavljala dnevno 1.000.000 puta dobro mi je, nije mi ništa, to je samo glupa panika, proći će, dobro mi je, nije mi ništa. I stvarno je prošlo. Andreja se sa svojim napadima još uvijek bori. Iako je u početku bila protiv lijekova, užasan nemir, tjeskoba i strah doveli su je gotovo do ruba. Meni je u tom trenutku bilo, ma dajte mi 1000 tableta, našopat ću se, jer hoću da mi nešto, samo da mi nešto pomogne, samo da više tog osjećaja se riješim i da vidim da nešto ide na bolje. Bez obzira je li riječ o psihoterapiji ili onoj lijekovima, svi se slažu s njom treba početi što prije. Strah od straha dovodi do sekundarnih fobija, pa ljudi počinju izbjegavati izlaske iz kuće, situacije za koje misle da im potiču napadaje, razvijaju depresiju. Svjesna sam toga da mi se u svakom trenutku to može desiti. I uvijek kad idem van ili nešto, počela sam ja izlaziti to sve, ali uvijek kad idem van, idem s time, možda mi se desi i ne mogu se uvijek do kraja opustiti. Oni doista imaju kao posttraumatsku reakciju nakon toga i žive u neprestanom iščekivanju sljedećeg grozomornog napadaja panike. Potpora okoline tada je najvažnija, ali ona nažalost često izostane. Ljudi s kojima jesi naprosto ne razumiju što ti se događa. Oni ti niti ne znaju pomoći i kažu Isuse kaj ti je. Ne ono, o čemu pričaš? Umanjivanje i omalovažavanje traume kroz koju osoba prolazi nikako ne pomaže. Strah od stigme razlog je zbog kojeg mnogi unatoč strašnoj patnji nikada ne potraže stručnu pomoć. Zato prvo što ja pacijentima kažem, to što vi proživljavate strašno, ali to ništa nije opasno. Kao prvo njemu se nikada do sada ništa nije obistinilo od njegovih katastrofa, niti je poludio, niti se onesvijestio, niti je doživio srčani, niti moždani udar. Strašan i neopisiv napadaj panike paralizira u potpunosti i jedino je oko čega vam se vrti život. I dok je Lidija to davno ostavila iza sebe, Andreja se ne osjeća zdravom. I dalje mislim da sam bolesna. Znači dok god se meni, opet sam jako na oprezu oko svih stvari i ne znam kako se gledam, jer ne znam hoće se meni to vratiti. U strahu jesam i ne bih htjela opet to prolaziti. Kao ni bilo tko je to makar i jednom doživio. A može se dogoditi svakome, bez ikakvog konkretnog povoda. Iskreno i otvoreno, ove su žene pred našim kamerama hrabro progovorile o svojim iskustvima. Bez straha od toga što će netko misliti i sa željom da će svojom pričom nekome pomoći.